Sutra nas unutrašnjosti očekuje djelomica, na Jadranu pretežno sunčano. Ujutro mjestimice magla, uglavnom na kopnu. Vjetar slaba u Slavoniji, Baranji i Srijemu, te na Jadranu umjeren sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 5 do minus 1, na Jadranu od 3 do 7. Najviša dnevno uglavnom između 4 i 8, a na Jadranu 10 i 14. Sutra će u našoj županiji biti sunčano, a puhat će bura. Temperatura zraka kretat će se oko 12 celzijevih stupnjeva. I u gradu će biti slični vremenski uvjeti. Puhat će slaba bura, a temperatura zraka će se kretati od jutarnjih 2 do najviših dnevnih 12 celzijevih stupnjeva. Sljedećih nekoliko dana prevladavat će sunčano vrijeme. Puhat će bura, a temperatura zraka iznosit će oko 12. I dalje će biometeorološke prilike biti većinom povoljne u cijeloj zemlji. Mjestimična magla u jutarnjim satima i mjestimično nešto veća naoblaka nego prethodnog dana, osobito na krajnjem istoku Hrvatske, mogu utjecati na malo lošije raspoloženje i na manje smetnje kod plućnih i srčanih bolesnika.